Još dva dana dijele nas od trećeg izdanja Zadar Doguš basketball turnamenta i ove godine, kao i proteklih, donosit ćemo vam najzanimljivije intervjue sa brojnim košarkašima. Ove godine u tome će nam pomoći čovjek koji je izvještavao s lica mjesta s 13 olimpijskih igara. Njegovo ime sigurno znate, on je legendarni sportski novinar i komentator, gospodin Slavko Cvitković. Evo, gospodine Cvitković, što možemo očekivati od ovogodišnjeg turnira? Kao i uvijek, radost loptanja pod obručima, to je bila moja jedna stara pošlapalica. Dakle, u samo 3 godine ovaj turnir je postao nedvojbeno najjači pripremni u Europi. Ovaj turnir, kad ste već i vi nabrojili, sa 2 sudionika zadnjeg završnog turnira, recimo Lokomotivu, tada iz Rostova je trenirao naš Vlado Vanjak, a tu je i viceprvak Europe Fenerbahče. Što ćeš više uz naše Zadrane i CD-Vitu? Dolazi nam i budućnost Voli iz Crne Gore. Da, oni su stalno nekakvi kandidati za Euroligu, onu pravu, uvijek su na pola koraka za ostatka, ali naravno bit će zanimljivo vidjeti njihove nove ambicije da su stignu ili prestignu i CD-Vitu, a pogotovo Zvezdu. Nama ništa drugo ne preostaje nego da vas pozovemo na Višnjik, karte su već u prodaji, a pratite nas i na našim društvenim mrežama i naravno na našoj web stranici s-event.hr.